Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. U protekla 24 sata u Lijepoj našoj zabilježeno je 1098 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga ih je 39 u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 5794. Među njima je 2251 pacijent na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 194 pacijenta. Preminulo je 38 osoba. U samoizolaciji je trenutno 18277 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata preminula je jedna ženska osoba iz Korčule, rođena 1949. Izliječene su 33 osobe. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 26 osoba pozitivnih na koronavirus. U posljednja 24 sata obrađen je 201 uzorak. U samoizolaciji je 649 osoba. Produljuju se restriktivne mjere, premda je broj novozaraženih u Hrvatskoj ipak nešto manji. U ostalim europskim zemljama vide se naznake trećeg vala epidemije, pa mnoge zemlje ulaze u novi lockdown. Zaključili smo da u ovom trenutku nema utemeljenja za bilo kakvo popuštanje mjera koje su trenutačno na snazi. Drugim riječima, sve te mjere će se novim današnjim odlukama stožera produžiti i ostati na snazi do 31. siječnja. Radi se, da podsjetimo, tri odluke, i to odluci o nužnim epidemiološkim mjerama, takozvana naša glavna temeljna odluka koja se uglavnom odnosi na ograničenja okupljanja. Zatim je tu odluka o radu trgovina i odluka o javnom prijevozu. Pandemija koronavirusa postavila je pred pomorce čitav niz izazova. Najnoviji je cijepljenje. Postoji mogućnost da će kompanije od pomoraca tražiti dokaz da su se cijepili, no novi problem je kada će doći na red. Naš apel je krenuo prema ministarstvu, ne samo od nas, i krenulo je to i od drugih sindikata. Čuo sam da je grčki ministar zdravstva također uputio prema Europskom parlamentu. Dakle, da se osposobi dovoljan broj cjepiva za pomorce koji se žele dobrovoljno cijepiti. Da to što krene što ranije. Znači, iza svih ovih zvanja kao zdravstveni radnici, oni koji su na prvoj fronti stariji, da se pomorcima omogući to u što skorije vrijeme. Ekipa volontera s juga i dalje marljivo na sjeveru pomaže. Netko lopatom, a netko kuhačom. S obzirom da i Glina kuha i još okolna mjesta, ali puno i volontera i puno ih i tih ljudi potrebiti još više nakon ovog drugog sada potresa jačega, tako da i onaj koji bija siguran više nije siguran, i ta podrhtavanja stalno, i ljudi jednostavno nemaju pristup više svojim kućama. Tamo svak ko je došao na Trg hrvatskih branitelja u Petrnji je dobio ukusno spremljenu i toplu hranu. Sivilo i kiša u svom zagrljaju već neko vrijeme drže dubrovački kraj i ne misle popustiti. Evo što o tome kažu meteorolozi. Do smirivanja ovog vremena tek dolazi negdje tamo od utorka, tako da ostaje ovo vikend, ostaje kišan, a ovo zahlađenje što dolazi, pad temperature, mi ćemo ovdje na jugu najmanje još osjetiti. Sutra nas očekuje nešto manje kiše, no u nedjelju nove oborine i bura. Vremenska prognoza. Do kraja dana postupno smanjenje na oblake, najprije na sjevernom dijelu, a prema večeri se u većini krajeva očekuje prestanak oborine. Slaba i umjerena bura u okretanju na sjeverozapadni vjetar, osobito prema otvorenom moru. Temperature zraka uglavnom između 6 i 11 stupnjeva. U 10 sati Gorica, Mukošica i Lapad mjerili su 9 stupnjeva, Gruž, Cavtat i Gruda 10, a Župa 11. Vid, Metković i Ploče 6, Lastovo i Mljet 8, a Korčula i Vela Luka 9 stupnjeva. Subota će biti umjereno i pretežno oblačna. Prema večeri s juga novo na oblačenje uz kišu. Na Jadranu će umjerena i jaka bura prema večeri još malo pojačati. Najniža temperatura zraka od 2 do 7, a najviša dnevna između 7 i 12 stupnjeva. U nedjelju uz kišu koja na dubrovačkom području može biti i obilnija. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura, a u ponedjeljak u Dalmaciji sjeverozapadnjak, temperature zraka u padu.
Na kraju smo Blic vijesti LTV-a, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, ne propustite naše središnje vijesti u 17.30 jer u njima donosimo o svim ovim temama nešto opširnije. Pratite i naše ostale emisije, pratite i naše društvene mreže, čitajte naš Glas grada, Novi broj i naš Libero portal. Želimo vam ugodan nastavak ovog kišnog dana.